Mi ćemo sada putem Zooma i Supetra na otoku Braču uključiti gradonačelnicu Supetra iz redova SDP-a, gospođu Ivanu Marković. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, pozdrav svim gledateljima, evo i Supetra. Gospođo Marković, bili ste jučer na prosvjedu, proanalizirat ćemo naravno sve, ali prvo bih vas pitala, slušali smo prije Andreja Plenkovića koji kaže da je i ovo ne tema, odnosno što sad, zakon je bio u prvom čitanju, ide u drugo čitanje, ako ga treba malo doraditi, doradit će se, doduše to smo već i od ministra Butkovića dobili tu poruku. Je li to baš sve tako nekako lagano ili pršavo kao što premijer na kraju krajeva predstavlja? Nema problema, to nije tema. Nama je to sigurno tema. Tema je svima ljudima koji žive na otocima, koji žive uz moru. Nama je to tema 365 dana u godini i mi smo za more i našu obalu vezani i svakako da je to nama tema. Ovaj prijedlog zakona nije dobar, on se ne može tek tako popraviti, što vidimo evo, u odnosu i na prijedloge koji su došli u javnoj raspravi, preko 900 i nešto prijedloga. Na reakciju javnosti, na raspravu u Saboru na kraju kakva je bila, gdje se otvaralo niz nelogičnosti o tome da neke stvari stvarno nisu jasno definirane, odnosno dobro su definirane, da sutra kada zakon, ako se ovako usvoji, a što znamo da neće, bude na pogodovanje onima za koje je pisan. Da, mislite li vi da vi ste bili jučer na prosvjedu, bili su i neki drugi saborski zastupnici, je li moguće da su prosvjede, treba reći, u organizaciji inicijative Javno je dobro, više stotina ljudi je došlo, ne samo iz Dalmacije, gledala sam Istre, Kvarnera, jasno, potpuno logično. Je li moguće da je oporba tu temu, ne temu, stavila na dnevni red i izmanipulirala sve te ljude kako bi se kreirao kaos? Mislim, kakva je atmosfera uopće bila na prosvjedu? Pa mislim da je to apsolutno nevjerojatno na koji način se priča o ovome. Inicijativa je došla upravo od građana, upravo od javnosti. Evo ponavljam što se vidi iz amandmana koji su stigli u javnom savjetovanju. Pa upravo je inicijativa Javno je dobro se i obratila saborskim zastupnicima iz oporbe sa željom da se kreira, da se napravi taj okrugli stol i upravo je to reakcija javnosti. Naravno da i mi koji obnašamo dužnosti na lokalnoj razini i saborski zastupnici pogotovo su reagirali na ovakav prijedlog zakona, a što piše u tom zakonu jako dobro znamo mi u Supetru s obzirom na niz problema koji smo posljednjih godina imali i sa procesom privatizacije, sa pomorskom dobrom koji se na različite načine pokušavao zatvoriti dugi niz godina, sa dohranom plaža, građevinskim materijalom i svim onim što se dešavalo u Supetru. I upravo ja najviše upozoravam na taj pojam funkcionalnog povezivanja pomorskog dobra sa privatnim vlasništvom. To je pogotovo velika opasnost u malim sredinama, otočkim sredinama, gdje su svi ti hoteli, turistički rezorti unutar građevinskog naselja, znači unutar mjesta, gdje te plaže su zapravo gradske plaže. To nisu plaže i ne mogu nikad biti plaže hotela i zapravo tu leži najveća opasnost da se takve gradske plaže u novom prijedlogu zakona definiraju kao plaže hotela i da se povežu u neku funkcionalnu cjelinu sa pomorskim dobrom. Pa pomorsko dobro i javno vlasništvo su dva sasvim suprotna pojma i to je ono što je zapravo stvarni pokušaj ovog zakona, privatizacija tih plaža, ajmo reći i omogućavanje toga kroz ovaj zakon. Da, što se tiče samih problema, kažu vladajući da zakon koji je na snazi nije dobar, da je kaos na terenu. Je li toliko taj zakon loš ili je nadzor i uopće provedba tog zakona loša? Gledajte, osnovna stvar, najvažniji problem je što pomorsko dobro u najvećem dijelu naše obale nije upisano. Evo, na području grada Supetra u malim postocima je upisano pomorsko dobro, to treba raditi županija i ministarstvo i to je nešto što bi se trebalo napraviti u kratkom periodu. Kad vam je pomorsko dobro upisano, onda postoji mogućnosti da se da bude na terenu lakša reakcija, a ovo što se priča da će se prebaciti na lokalne dužnosti
dužnosnike, na komunalne redare, pa mi, ukoliko nas ne prate odgovarajuće inspekcije, ukoliko nemamo suradnju svih onih institucija, zapravo smo nemoćni. Tako da, evo, mi na našem primjeru imamo pomorsko dobro koje je definirano strane županije, još nije upisano, ono je ograđeno, nema reakcije zato što taj proces nije završen i to je ono što je zapravo najveći problem. Ja bih tu htjela kazati da upravo je uredbom iz 2004. godine iz vlade Ive Sanadera omogućeno tom uredbom ograđivanje plaža i u toj uredbi stoji kolika je cijena za naplatu i ulazak u plaže. To su cijene od pola kune do 4 kune po metru kvadratnom. Tako da koliko se cijeni naša obala, koliko se cijeni naše more, evo sve piše u toj uredbi, apsolutno u ono što je najveća zamjerka u ovom zakonu, onaj prijedlog koji je izašao tokom ovog ljeta, stali su pojmovi i ograđivanje i naplata, pa se stvorila velika strka. Međutim, u ovom prijedlogu ja imam dojam da su samo ta dva pojma pomaknuta, a da se, odnosno izbrisana, a da se mogućnost i ograničavanje opće upotrebe plaže kroz ove postotke, povezivanju funkcionalnu cjelinu, definiranje plaža kao plaža hotela, znači to apsolutno ostalo i otvara prostor za sve ono što se upozorava. I ja ponavljam, ovo nije samo reakcija oporbe, ovo nije reakcija samo nas na terenu, ovo je reakcija javnosti, građana koji su kazali svoje mišljenje i kroz javno savjetovanje i kroz prosvjede u gradovima diljem Hrvatske i u Zagrebu. Što očekujete sad da će se dogoditi? Zakon bi trebao ići u drugo čitanje u Sabor. Pa, kao što je ministar Oleg Butković sam je rekao da treba neke stvari popraviti, znači on je sam svjestan toga da zakon nije dobro napisan. Ja smatram da se treba zakon vratiti na ponovo pisanje. Mislim da je taj cijeli proces javnog savjetovanja nije bio transparentan, budući da se proba jedan oblik reduciranog savjetovanja, jer građani, odnosno zainteresirane strane, nisu mogli davati primjedbe na općenita poglavlja, nego samo su mogli davati primjedbe na općenita poglavlja i to je stvorilo jako veliku zbrku, tako da evo, mi očekujemo da se ovakav prijedlog zakona neće usvojiti u drugom čitanju, jer jednostavno otvara previše prostora manipulacije u budućnosti i neće tada biti ni državnog tajnika Bilavera, ni ministra Olega Butkovića da kaže pa to nismo tako mislili. Jasno treba pisati da ne smije biti ograđivanja, da se plaža mora biti ostati za opću upotrebu, da nema postotka za građane, postotke za hotele i ono što je bitno naglasiti, da nije bitno, da je potrebno da piše da nema mogućnosti da se plaže stavljaju van opće upotrebe, a ne da se stavlja na volju pojedinoj lokalnoj samoupravi da o tome donosi odluku. Da. I pitanje za kraj. Već danima traje taj tema koja nije u biti samo pitanje poruka, iako jest dužnosnika u vladi, već uopće modus operandi naše zemlje. Dakle, to pogodovanje, traženje, zovi čovika, što bi rekli mi dolje u Dalmaciji. Vi ste na poziciji gradonačelnice. Kaže gospodin Habijan, koji je bio gost prije vas, treba to mijenjati. Evo, mi mijenjamo taj mentalitet. Traži se pomoć i za liječnika. Da, ali sustav funkcionira. Traži li vas pomoć ljudi? I to mislim ne na malicu za način, nego naprosto u očaju kad sustav ne funkcionira, a to znamo, ljudi uzmu telefon i nazovu koga god mogu. Pa ja već 10 godina obnašam dužnost gradonačelnice. Ono što sam jako brzo shvatila da se od tih stvari treba pomaknuti. Moja praksa je da osnivam komisije, da osnivam povjerenstva koje donose sve važnije odluke vezano i za dodjele sredstava i udrugama i stipendije i bilo što sve utječe na, ajmo reći, na neki odabir. Jednostavno se u to ne želim miješati. Vijeće donese odgovarajuću odluku i potom
tome komisija postupa. Ja odluku potpišem, niti ne čitam ta imena. Pa moram kazati da je ljudima teško objasniti da se stvari na takav način ne rješavaju. Ja sam imala situacije da sam i neke poznanike i prijatelje radi toga izgubila, ali jednostavno smatram da se stvari ne mogu nikako mijenjati ukoliko se svijest ljudi ne promijene. Kažem, postoje pravila, postoje procedure i to ono čega se ja pridržavam. A što se tiče HDZ-a, mislim, nevjerojatno je kako pokušavaju svima nama objasniti da to nije tema, da to gura oporba. Na kraj nije oporba izbacila te poruke, čitava javnost to čita, novinari pišu svoje zaključke, tako da ono što mogu kazati za HDZ, mene to apsolutno ništa ne iznenađuje. To je stranka koja je već optužena za korupciju. Oni su na takav način funkcioniraju, na takav način su premrežili cijelu Hrvatsku od najnižih poslova, pa vidimo i do onih najviših. Gospođo Marković, hvala vam na uključenju i hvala na javljanju. Hvala vam.